Bitcoin, Cardano, Ethereum, Phantom i mnoge druge kripto novosti u ovom videu pozivam vas ostanite do kraja jer mi ćemo otvoriti odmah sa Bitcoinom sa jednim podatkom koji sam sinoć vidio u jednoj vijesti i izgleda jako zanimljivo i evo ja osobno nisam išao za tim do sada tako da ćemo odmah otvoriti sa tim presjekom, sa tim pregledom. Ovo je prikaz na jedan tjedan kad gledamo Bitcoin, kako je on izgledao cijelo ovo vrijeme. Pričamo znači o tjednima. I ovdje se sada dogodila jedna zanimljiva situacija kakvu, znači mi smo spojili tri tjedna u zelenom da je Bitcoin završio i ovaj tjedan smo ušli četvrti tjedan u zeleno kao što vidite. Međutim, tri tjedna u zelenom je Bitcoin napravio u cijeloj 2022. godini samo jednom ovdje, ovdje sramežljivo i niti jednom se to nije dogodilo više. Ako spojimo sada četiri tjedna u zelenom, Četiri tjedna sa rastom cijene znači dogodit će nam se situacija da smo u prvom mjesecu ove godine da je Bitcoin napravio nešto što nije cijele prošle godine. Jedan jako zanimljiv detalj i s tim ćemo otvoriti ovaj video, a onda se odmah bacamo na temu broj 2. To će biti Ethereum smart kontrakti. Ne znam da li znate, 293% porast novih smart kontrakta na Ethereumu u 2022. godini ako usporedimo sa 2021. godinom. Nevjerojatan skok. Ista stvar se dogodila i Kardanu. Dogodilo se to što smo već pričali da je preko tisuću projekata odrađeno na Kardanu. Međutim, ono što je jako interesantno kad mi pričamo o Kardanu je podatak koji ću vam sada pokazati. 32% od svih projekata koji su napravljeni na Kardanu su vezani za NFT-eve. Radi se, radi se, radi se, radi se konstantno. Ako ovo jednom eksplodira, a moglo bi, a joj. A mi idemo dalje u Miami. Zašto u Miami? Zato jer se sutra u Miami održava jedan veliki event. Znači, jako važno je da znate, znači danas je 24. siječnja u trenutku snimanja ovog videa. Sutra od 25. počima traje do 27. Quantum Miami. Veliki, veliki event na kojem će biti jako puno imena. Ono što je nama zanimljivo od svih ovih imena naravno, Andre Kronje iz Fantoma, i znači CEO Michael Kong iz Fantoma. Ovo će privući veliku pozornost svašta bi se tu moglo događati. Tu je znači jako, jako puno poznatih ljudi iz svijeta kripta koji će biti tamo jako puno i jakih influencera, evo ga i Bitboy, i Bitboy će biti tamo isto, znači biti će jedno veliko privlačenje pozornosti na ovaj event, što će se reći, što će se zaključiti, vidio sam negdje, evo ga, Paul Bowron, on je isto tamo, znači puno bi moglo biti novosti, puno bi moglo biti vijesti, dobar je line-up govornika. Međutim, uvijek treba imati na umu da na ovakvim eventima cijelo kripto zajednica uvijek očekuje da se nešto najavi, da bude neki breaking news, da bude neka mega top vijest pa da projekt eksplodira, da ode u nebo. Međutim, treba imati na umu i da je Andrej Kronje stavio jednu ovakvu objavu. Kaže da nema više tih velikih najava, oni se hvataju progresa, hvataju se rada i možda je ovo čak bolje da se radi po cijele dane da se stvara da se kreira da se lansiraju novi projekti da se radi na novim projektima da se sada pokreće taj fond iz kojeg će se pomagati razvoj drugim dobrim kvalitetnim projektima gdje će oni njima reći kako a mi možemo pomoći tako da ovo mi je čak draže nego da se samo bombardiraju sa vijestima da se hajpa priča Respekt, a mi ostajemo u Americi, Bank of America, posuli su se pepelom, sada tvrde, e, digitalne valute su neizbježne, ma nemoj, neizbježne, o, još ostajemo u Americi, Gemini je otpustio još 10% djelatnika, kriptomjenjažnice režu, režu, režu troškove. Neko moje osobno mišljenje je u bear marketu treba graditi, u bear marketu treba stvarati, međutim, Gemini je u velikim problemima. Pratili smo sve sa Genesisom, znate sve, sve vam je jasno. Kad vas neko prevesla ili kad nekom date povjerenje i onda mu date stotine miliona dolara i onda na kraju ostanete bez njih, normalna stvar da otpuštate, normalna stvar da ste u problemima. Što imamo dalje? Bit zlato, bit zlato, velika ona afera najavljena, spektakularna uhićenja na kraju minjašnice za koju niko nikad živ nije čuo. Ovaj, evo u Španjolskoj su uhitili još nekoliko ljudi koji stoje iza tog projekta. Idemo malo do kriptomata. Kriptomat priprema velike, velike novosti za sve vas kojima je možda smetao Fi tamo. Sada je kriptomat napravio jedan jako dobar sustav po kojem će korisnici kriptomata biti nagrađivani sa rivorcima s kojima će moći klajmati Fi da poništavaju Fi. Vrlo jednostavno će biti, uh, znači, biti će tamo opcija. Ako napravite svoju watch listu, ako stavite watch listu da pratite neke tamo svoje tokene, kojine i projekte, oni će vas zato nagraditi. Ako napravite ovu radnju, ako napravite onu radnju, znači, biti će nekoliko radnji na Kriptomatu a, i kada vi sa tim svojim radnjama, pokažete da ste redovni korisni kriptomata, da se svaki dan tamo da provjeravate cijene, da imate ovo, da imate voć listu, e onda ćete dobivati te rewardce i onda kad se odlučite kupovati ili prodavati neku kriptovalutu, vaš, vaš fee će naglo padati jer će se klajmati sa ovim rewardcima koje ste dobili. Jako dobra stvar, tako da, respekt za njih, a Best Buy, Best Buy ima stotine miliona kupaca, ovo je velika stvar za taj mass adoption, mi smo ovdje na kanalu pričali još u mislim u devetom ili desetom mjesecu da Ledger ide u Best Buy, međutim evo tek sad je to postala ono vijest, tad je to postala vijest neka ono ispod rada, raspomenulo se jedna od mnogih i sada primjećujem sve više e, ljudi dijeli ono dojmove kao bili smo u Best buy -a. evo upravo smo vidjeli ima kupiti, a jučer jedan jako zanimljiv podatak, market cap bitcoina, jučer Veći od market capa bilo koje banke u svijetu koju god banku odaberete i onu najveću srednju bilo koju market cap Bitcoina veći je od njih